Pavlinskom samostanu je ostao nedaleko Ozija. A ovo je portret Adama Zrinskog, 1662. 91. To je sin Nikole Zrinskog, koji je poginuo upravo u tom velikom turskom ratu kod Slankamena 1691. godine, kako je pogođen s leđa. To ostaje i dan danas sumnja da je i to bilo jedno političko umorstvo. Ovaj mladi ratnik bio je potpukovnik i vodio je svoju vojsku, taj turski rat. Značajan je i po tomu što je očuvao nešto što mi imamo kao najvrednije, a to je Zrinska knjižnica. Naime, Nikola Zrinski je imao svoju knjižnicu koja je otprilike u ono doba imala nešto preko 500 svezaka i tako dalje, ali je to bila za naše hrvatske prilike i uopće za europske prilike vrlo važna i velika knjižnica, pa je Juraj pa je on dao napraviti i katalog. Zrinski je dao napraviti i katalog za tu knjižnicu, a tu knjižnicu je kasnije naslijedio njegov sin Adam. Kada je on poginuo, njegova supruga se preudala za jednog češkog grofa Vlašima i tako je ta knjižnica bila odvezena u Južnu Moravsku, u grad Bitov. Bila je slučajno pronađena 1883. godine. U tom dvorcu, u jednom kutu je bila pronađena ta knjižnica. Vodili su se pregovori o tome da se ona otkupi. Prve pregovore je vodila Mađarska akademija znanosti i umjetnosti, kako je to dosta dugo trajalo. Nasljednici grofovi Vlašini su tu knjižnicu prodali jednom bečkom antikvaru i to je bila sreća. Napravljen je ovaj katalog na latinskom jeziku i taj katalog je pronađen i to je ogromna sreća. I ogromna sreća, za to ovdje mogu samo reći i to, da rukopis poznatoga spjeva koji je napisao Nikola Zrinski čuva se upravo u toj sveučilišnoj knjižnici kod nas i nalazi se u toj zbirci. Ovo je Juraj Zrinski, sin Nikole Zrinskog, s lijeve strane na konju, a s desne strane u portretu. On je utemeljio tiskaru 1571-74. godine u Nedjeljišću. Na njegovom posjedu je radila tiskara. Nažalost, odčuvana je samo jedna knjiga na hrvatskom jeziku, to je ova knjiga, Dekretum, a knjigu je preveo na hrvatski jezik Ivanuš Pergošić i mi kao Matica Hrvatska prije 4 godine smo objavili reprint koji evo ovako u naslovnici i izgleda. Za taj reprint Matica je dobila dakako nagradu, jer je to zaista jedinstveno djelo, pravno djelo. A sada
Da se vratimo Katarini, ja sam već spomenuo, nažalost nemamo niti jedan portret iz njezina doba. Ovo što je ovdje, to je Iveković, njegova povijesna rekonstrukcija kako se Katarina Zrinski nalazi kod francuskog veleposlanika u tim diplomatskim razgovorima. Katarina Zrinski rođena je 1625. godine u Bosiljevu. Dakle, dakako, ovo što mi sada vidimo nije dvorac, grad iz vremena kada je ona rođena, ovo je kasnije vrijeme, ali ja opet moram konstatirati i reći pred hrvatskom javnošću i pred vama, da je on danas u strašno žalosnom stanju. Prije godinu dana mi smo napravili tamo ekskurziju i došli na ruševine. Dvorac je dugo godina bio u dobrom stanju, čak je i neki hotel tamo radio i tako dalje, međutim, danas je on zapravo ruina. Ja sam protestirao i na ministarstvo i na županiju, nikad nije odgovorio zašto se dopušta da se razara ono što je ostalo od svih mogućih razaranja kroz sve te ratove, kroz sva ta razaranja i prirodna i neprirodna, zašto je to još dopušteno. Sad da se vratimo Katarini Zrinski. Ona je imala 4 djece, 3 kćeri i jednog sina. 3 kćeri, ovo je najstarija kći Jelena, koja se udala najprije za Rakocija. To je bila jedna od najbogatijih mađarskih obitelji i tako dalje. Tu je bilo malo i politike, da se Zrinski povežu u toj svojoj borbi za samostalnost Hrvatske i Ugarske, da se povežu i da na taj način budu jači. Zrinski je umro, kasnije se ona udala za jednog, za Tökelija, koji je inače bio veliki protivnik carskog dvora, vodio ratove i tako dalje, ali na kraju, kada je došlo do općeg turskog rata, tog Tökeli kao saveznik turski morao je također odstupiti i na kraju je dobio utočište u Turskoj. I tamo je ona, Jelena Zrinski u Turskoj 1703. godine umrla. Bila je velika heroina i o njoj postoje veliki studije, rasprave, romani i tako dalje. Najmlađa kći Zora Veronika, koja je Katarine oduzeta 1672. godine i odvedena u Crnovec u samostan, u Šulinski samostan. Ovdje je jedna od slika njezine, da kako nije onodobna. U prvo dobu